premijer lige. U današnjoj utakmici sastoji se momčadi košarkaškog kluba Hermes Analitika iz Zagreba i gost košarkaški klub Split iz Splita. Gostujuća momčad nastupa u sljedećem sastoju. Kapetan momčadi, broj 7, Mateo Keđo. Broj 0, Michael Scott. Broj 6, Mate Kaleđić. Broj 8, Goran Filipović. Broj 9, Luka Katura. Broj 12, Pavel Mačinković. Broj 13, Filip Najem. Broj 15, Josip Jukić. Broj 21, Ivan Vrgoč. Broj 25, Mario Špalota. Broj 31, Henrik Šinko. I broj 44, Roko Galić. Trener, gostujući momčadi, gospodin Ivica Skerman. Današnju utakmicu sudit će sljedeći sudci. Prvi sudac, gospodin Gordan Terlović iz Rijeke. Sudac, gospodin Denis Hađić iz Pule. I sudac, gospodin Alan Vlašković iz Križevaca. Opunomoćenik današnje utakmice, gospodin Sanjin Malaga iz Zagreba. Domaća momčad nastupa u sljedećem sastavu. Broj 14, kapetan Julija Drajić. Broj 4, Bruno Perić. Broj 5, Filip Kordić. Broj 7, Tomislav Žurinović. Broj 8, Ivan Svoboda. Broj 9, Hrvoje Karapović. Broj 10, Bruno Španja. Broj 11, Stipe Krstanović. Broj 12, Krasnav Turić. Broj 13, Ante Mijoš. I broj 15, Ante Krstanović. Trener domaće momčadi, gospodin Zvonimir Mamić. A sad molim, ustanimo, pozdravimo himnu Republike Hrvatske. Thank you.
to nije tehnička, ej! Thank you.
Thank you.
Pa kak si to vidio?